Udruga Kakosi je organizacija čiji je cilj osnažiti javnost za suočavanje s različitim svakodnevnim teškoćama. Udruga Kakosi je neprofitna organizacija nastala u razdoblju pandemije i nakon potresa u Hrvatskoj s ciljem pružanja potpore široj populaciji. Prepoznali su da će pandemija i prirodne katastrofe na različite načine utjecati na psihičko zdravlje građana, te su odlučili široj populaciji ponuditi psihološku pomoć i podršku dostupnu u okrilju vlastitog doma. Udrugu čine mladi psiholozi pod vodstvom profesorice i mentorice doktorice Nataše Jokić-Begić. Svojim entuzijazmom i optimizmom, znanjem i vještinama zajednički stvaraju pristupačno i sigurno okruženje za sve one koji osjećaju da im je potrebna podrška. Glavne aktivnosti udruge Kakosi su psihoedukacija, savjetovanje, organizacija javnih događanja i općenito popularizacija psihologije u društvu. Udruga Kakosi sudjeluje u projektima. U suradnji s BIP-om Hrvatska pokrenuli su kampanju Prekrasna iznutra s ciljem osvještavanja važnosti brige o psihičkom zdravlju. Pripremili su e-knjižicu u kojoj pričaju o raznim aktualnim temama povezanim sa psihičkim zdravljem. Mi podržavamo rad udruge Kakosi te smo s ovim videom željeli malo popularizirati udrugu.